Ne, veze, čujemo vas. U vezi ovih problema sa grafitima po gradu, propali su neki natječaj, mislim, nijeli rješenje, onda ne znam, zapošljavanje soboslikara u Kolgrišu. Pa, već sam govorio na tu temu i prije mjesec dana, rekao sam već da je 5 puta pao natječaj, jer je svaki puta, kad god bi grad podigao procijenjenu vrijednost, bi zainteresirana poduzeća još više podigla svoje ponude. I tako je to došlo do situacije da smo rekli, ok, ajmo onda u Zagrebačkom holdingu pokušati zaposliti ljude. Međutim, nismo odustali od natječaja i to vidimo više kao komplementarnu stvar, ne ili-ili. Tako da za sada 6. natječaj izgleda ide ok i nadam se da ćemo konačno imati odluku o javnoj nabavi, pa bi imali onda firme koje bi radili čišćenje grafita, a pomagali bi ili, ajmo reći, imali bi komplementarnu situaciju da i dio Zagrebačkog holdinga, odnosno konkretno Čistoća, će dalje zapošljavati uz ove već zaposlene, imaju još otvorenih natječaja i povećat će tim isto tako za čišćenje grafita. Uz to, paralelno, kao što znate, naručujemo i nove kamere, i mobilne, i fiksne, i nudimo sufinanciranje suvlasnicima više stambenih zgrada da kupe svoje kamere nadzorne. I uz to, ponovit ću, da u Trnskom, recimo, smo otvorili novo oslikani pothodnik i to ćemo raditi i u drugim pothodnicima i na drugim mjestima u gradu. Znači, ajmo reći, davat ćemo prostor za street art scenu, za legalne grafite, koji će nisu grafiti nego murali, koji će oslikavati zapravo povijest kvarta, kao što u Trnskom imamo legende glazbe, legende glazbe sporta iz Trnskog trenutno na pothodniku u Trnskom. Tako da krećemo sa jednim sveobuhvatnim programom borbe protiv grafita u smislu vandaliziranja zapravo zgrada, posebice znamo da je to problem u Donjem i Gornjem gradu, koji traje već 2 desetljeća, koje niko do sada nije uspio riješiti, ali kao i mnoge brojne stvari, mi ćemo to riješiti.